Gavran, autor filma Presuda, dokumentarnog filma kojem autor pokazuje krupne i blizu planove lica ljudi koji očekuju presudu generala Ante Gotovine. Bog Đuro. Evo, ti si se pokušao u filmu biti što neutralniji, iako je prilično teško, možda je gotovo nemoguće napraviti film koji je neutralan. Slažeš li se s time? Pa je, mislim, to je bio izazov ovog filma. Nisam htio biti uopće ulaziti u nekakve političke diskurse ovog filma, znači da ja sad tu nekakav svoj stav, da, mislim zapravo da ovo nije politički film, nego da ovo u biti film o jednoj kolektivnoj emociji i u biti o emociji općenito. I zato sam se dobro osjećao sa ovim konceptom koji sam postavio, da u biti nema intervjua, nema interakcije sa ljudima, nego čisto neverbalna komunikacija i praćenje njihovog emotivnog stanja. U kojem se trenutku odlučio da će se film sastaviti samo od krupnih i blizu planova, bez totala? U početku sam se odlučio, to je ono, kad je bila ideja da želim raditi portrete ljudi, i to iz dva razloga. Jedan je u biti zato što sam te portrete ljudi na neki način gledao kroz medije, kroz vijesti, kroz filmove. Uvijek su ti portreti bili nekakvi sinonimi nekakve patnje, uvijek su bili uplakana lica i jako često su se ponavljali ti krupni kadrovi uplakanih lica. Ja sam sad se pitao što će sad biti, znači kad je sve gotovo, nakon 20 godina dolazi ta finalna odluka kako je bila najavljivanja i kako će sad ta ista lica, ne doslovno ista, ali isti ovoga vrsta slike biti prihvaćena. Ti si bio na snimanju, si bio jedan od snimatelja? Jesam. I kako si doživio taj skup? Pa ja mogu reći da sam osjetio te nekakve promjene, ajmo reći kolektivne moći, da se osjećao nekakav naboj i da sam ja se osjećao nekako sigurno sa druge strane kamere, zato što uopće nisam bio orijentiran na to kakva će biti presuda, nego sam bio orijentiran na to što vidim kroz objektiv. I ono što sam hvatao kroz objektiv me stvarno ostavljalo bez riječi i jednostavno sam osjećao tu emociju, meni su se dlake dizale na ruci od tog naboja u nekim momentima, zato što su se i neočekivane stvari dešavale. Da ja, na primjer, pošto je sve snimano u krupnim kadrovima sa teleobjektivima, sad ja snimam tamo nekog da 10 metara krupno lice i neko mi uleti na pola, znači koliko to mora biti krupno, i uleti mi gospođa koja u tom trenutku počinje plakati. Znači, takve nekakve situacije, kad se počne deset, onda je bilo dosta emotivno. Film završava ovdje na špicom preko koje ide oslobađajuća ova druga presuda Ante Gotovini, za koju isto postoji skup. Zašto nisi snimio taj skup? Pa nisam ga snimio iz razloga što sam smatrao da prvo da će, mislio sam da presuda neće biti oslobađajuća u potpunosti. Ja sam mislio da će biti smanjena na nekih pola, možda manje od pola. A drugo, pozitivna reakcija je bila samo kontraslika ove, ajmo je nazvat negativne, odnosno negativne presude i reakcija kako je bila. Tuge, bijesa, mržnje, sve što se može vidjeti. A kad sam napravio ovaj film, kad sam ga završio, poslao sam ga kao takvog na festivalu Rotterdam, na selekciju. I on je prošao, ja sam bio u biti jako zadovoljan s ovim filmom koji sam napravio. I tako je bila nekako moja inicijalna ideja, da bi on trebao tako nekako izgledati. I onda da ide sad druga presuda u ovaj film, ona bi u biti pokazala samo drugi pol ovih emocija, koja je u biti očekivana. Ako je oslobađajuća presuda, onda je očekivano da će emocije i cijelo stanje ovoga, tog dočeka biti drugačije i onako kako bi mogli zamisliti. Tako da je iznenađujuće, ali mislim da za ovu kratku filmsku formu nema mjesta. Nisam se odlučio za duži film, zato što jednostavno htio sam zatvoriti to poglavlje i zato što sam bio u biti zadovoljan s ovim filmom kako sam ga napravio, i sad svaka dalja intervencija je bilo jako puno vremena, emotivnog ulaganja u to da li ću možda napraviti nešto bolje. Bio sam zadovoljan s ovim. A šta se dogodilo nakon što je presuda bila oslobađajuća? To je bilo negdje prije nego
To je bilo na isti dan kad smo dobili vijest iz Rotterdama da je film prošao. Mm-hmm. E, i onda smo mi u biti, kako smo odlučili ne snimati, smo imali malo poteškoća kako to pokazati. Znači, nismo mogli ostati nijemi na to da se sad cijeli kontekst ove prve presude promijeni. Što u biti donosi još jednu dimenziju filma, to da ono, kako sad sud od jedanput 9 presuda i 20 godina zatvora mijenja sa nijednom optužujućom presudom i 0 godina zatvora. Znači, koje su to informacije mogle biti, a sad ih više nema. Kako, mislim, meni recimo kao laiku za pravosuđe to je jako, jako čudno, a pogotovo ljudima koji sjede ispred tog suda i koji su optuženi i ljudima kojima je jako stalo do te presude koji su bili na teru. Reci mi, kakve su bile reakcije u Rotterdamu stranaca koji ne znam ništa o tome? Pa reakcije su u biti podijeljene na domaćim i stranim projekcijama. Bio je prikazan u Rotterdamu i u Kijevu. Ljudi iskreno kažu da oni u biti ne znaju ko je to. Ne znaju gotovo uopće politički kontekst, ali mi je jasna emotivna priča. Znači, ona nije toliko jaka kao što je ovdje i to se može iz razgovora s ljudima shvatiti, ali da postoji jedna emotivna priča i da je ona zanimljiva za gledanje kroz ljudske portrete, to je to. Da li je bilo puno ljudi koji su bili možda zgroženi činjenicom da ljudima je toliko stalo da je jedan čovjek za kojeg se ono i možda misli da je ratni zločinac, toliko za njega bore i bilo, da on bude? Da, nije bilo tako konkretnih baš komentara. Niste se usudili reći, misliš? Ma ne znam, uglavnom su ljudi nekako skromni nakon projekcija što se tiče komentara, uglavnom dođu ljudi i potepšaju dobro je, dobro je. Da. Druge filme koje se radio, bavili su se vjenčanjima u Hrvatskoj, nogometnim navijačima, problemima vezane za Europsku uniju i Bavštelice. Da li ti smatraš sebe redateljem koji teži raditi filmove o društvenim fenomenima i izbjegava osobne priče? Pa ja ne bih rekao da izbjegavam. Možda još nisam naišao na takvu osobnu priču koja će me zainteresirati da radim samo osobnu priču kroz film. Jednostavno, nekako razmišljam o ovom društvu u kojem živim, u svijetu u kojem živim i uvijek je taj fenomen je prije društveni da će mene zainteresirati nego osoba. Ta osoba mora imati stvarno jaku priču i mislim da je moram doživjeti s prve ruke da bi ju prepoznao kao filmsku priču. I pošto mi se to još nije desilo, nisam i napravio film u tom smislu, tako da ne, mislim da ne bježim, ali do sad sam uvijek imao nekakav unutarnji poriv da na temelju ovoga krenem u istraživanje, u realizaciju filma. Hvala ti, Đuro. Molim.